A nama su se pridružili organizatori velikog Mega Dance partija koji nas očekuje početkom 2024. Gospodin Trpimir Vicković-Vicko, po prvi puta u emisiji Dobro jutro Hrvatska. I sada mogu sa svoje želje, liste želja, prekrižiti, gostovao sam u Dobro jutro Hrvatska. Hvala vam lijepa na pozivu. Hvala tebi što si došao, Vicko. Karlo Matić u ime organizatora, dobro jutro i vama. Dobro jutro. Htjela sam samo reći Vicko kao glasnogovornik ovog Mega Dance partija. Da. Nekako nam se čini jako rano najavljujemo cijeli događaj, ali sad ćete nam vi objasniti zašto to radimo tako rano. Karlo? Da, pa u stvari cijelu priču smo počeli najavljivati na prvi dan proljeća, kada se sve budi na neki način, i tako ćemo u stvari na prvi dan svakoga sljedećeg godišnjeg doba najaviti po nešto ovoga zanimljivo sve do 9.2. kada će u stvari u Zagrebačkoj areni cijela priča i zaživjeti. Naime, vraćamo dance u Hrvatskoj. Vraćamo ono što smo dobro plesali, što smo uživali, što smo se zabavljali dobro u diskotekama 90-ih. Upravo taj štih, taj ritam vraćamo nazad u najveću možda diskoteku ikad u Hrvatskoj, a to je Zagrebačka arena. I tako kako mi idemo dugim najavama, zapravo želimo popularizirati i u hrvatskoj javnosti vratiti te izvođače, te pjesme, tu atmosferu tih 90-ih, tu je taj entuzijazam i nekako potaknuti i glazbene urednike da si malo pogledaju te 90-te i da više to nije onako nekako prošlost, nego da postane sadašnjost i budućnost, da spojimo generacije. Moram vam reći da sam bila na nekoliko odličnih partija po Zagrebu, baš su bile 90-te i ono što možda najviše iznenađuje čovjeka, da te pjesme od prvog do zadnjeg stiha znaju mladi ljudi. Srednjoškolci recimo. I onda je vrlo zanimljivo da i sada su krenule turneje i da mnogi i rade turneje sa takvim pjesmama. Dakle, sada je Kolonija, Karma i Elektro Tim su na ljetnim turnejama, prije rade cijelo vrijeme Ivana Banfić, IB, Minea i Ela, tako. Znači oni rade, žive to, ali ćemo mi okupiti apsolutno sve na jednom mjestu, napravit ćemo onu atmosferu kako smo mi imali tih 90-ih u disko klubovima. Da, tu moramo spomenuti našeg, što ja kažem, tatu ovoga hrvatskoga densa, gospodina Vladimira Mihaljeka Mihu, legendarnog menadžera estradnog, koji je u stvari 90-ih godina zajedno sa svojim kolegama u stvari pokrenuo taj dance ritam, ne bili u stvari u ono ratno doba u stvari kako je bilo u Hrvatskoj, popunio one prostore koji su u stvari zjapili, prazni ili nažalost služili kao skloništa, a to su bile diskoteke, koje su najčešće čak i bile u podrumskim prostorima i sve skupa, i tako smo u stvari oživjeli hrvatsku scenu, jer bilo je u stvari vrlo jednostavno staviti 2-3 dancera u auto zajedno sa matricom i odvesti ga u nekakvu diskoteku, u nekakav praktički podrumski ili improvizirani prostor gdje bi u stvari nastupali i zabavljali ljude, eto da malo podignemo taj težak period, ne? Znači, iza ponoći ja bit ću tu, na tvome ramenu ću potražiti utjehu, ali možda još... A kad si bila ti bebo malena? A što je danas, mislim... Tko je dirao pipi? Danas se nekih od izvođača sjećamo malo s nostalgijom, malo s tugom, jer oni prolaze kroz teška životna razdoblja. Pa mi ćemo napraviti jedan omaž ljudima koji više nisu s nama. To je sigurno. Biće tu velika plejada ljudi koji sa svojim pjesmama i sa svojim autorskim doprinosom su napravili veliki korak tih 90-ih i sigurno ćemo mi se tako odužiti. No, bit će tu i nekih mladih ljudi koji se danas bave plesnom glazbom, dance, jel? Koji su se rodili u 90-ima? Ako ne i kasnije. I pridružiti se tom velikom happeningu. I zato ćemo se u stvari potruditi da taj naš, kako se to popularno na tečnom hrvatskom kaže, line-up ili listu izvođača, sastavimo otprilike ovako: Kolonija, E.T., Karma, IB, Sandy, Minea, Alka, Senaem, Ela, Neno Belan, Emilija, Šajeta, Gracija, Vlatka Pokos, Mandi, Albina i legendarni Denis and Denis, koji su 84. godine praktički prvi puta
taj plesni ritam podigli na nekakvu razinu i sjetit ćemo se onih koji nažalost više nisu s nama, ali su jednako tako bili taj dio partija diskoteka 90-ih, a to su Kassandra, Dino Dvornik, Čubi, Oliver, Massimo i Jasmin Stavros, nažalost nedavno preminuli. Wow, jej. Nego? I iznenađenja, ne smijemo uvijek zaboraviti jer ta iznenađenja su uvijek zanimljiva, interesantna. Ostavili smo još malo iznenađenja do 9.2. Imamo još prostora i vremena da vas iznenadimo sa ponekim imenom i ja vjerujem da ćemo u tome i uspjeti. Mi ćemo vas onda i dalje pratiti. Na Svjetski dan glazbe, znači 21.6. mi imamo jedno veliko okupljanje, veselicu, pogledat ćete po medijima, vidit ćete sigurno gdje ćemo biti i počinjemo sa prodajom ulaznica na Entrio.hr. Evo nam vijesti, tek je 10 sati. Hvala vama.